ispred Hrvatskog narodnog kazališta, ljetne večeri traju do sredine lipnja, 7 programa, opernih, baletnih i dramskih i veliki koncert scenskog glazbeni događaj koji će biti u subotu. Odlučili smo predstaviti sezonu, iako nećemo započeti s pretplatom, budući da se nadamo da ćemo u 9. mjesecu živjeti u nekoj normali, pa ćemo moći prodavati gledalište pretplatnicima na onaj način kako su pretplatnici već davali. Stoga započinjemo pretplatu u zadnjem danu kolovoza, ali sezonu predstavljamo danas pred vama. Nikad nije zastario i zapravo ga mnogi autori smatraju jednog drevnog dijela koje pokazuje ovu brutalnu životinsku narav čovjekovog bića koje se u stanju adaptirati u negativnom smislu na sve loše pojave. Uz to, revizor je klasična komedija. Zanimljivo je da kod nas prvi put će režirati Sergej Potapov, redatelj iz Rusije, koji je zapravo očarao publiku sa svojom neobičnom interpretacijom Tarasa Bulbe na prošlogodišnjem San Petersburškom festivalu u Zagrebu. Mislim, on je pisac koji je posvetio celu svoj opus snažno ženskom pitanju, ali ženskom pitanju rekao bih kao recimo kako zimamo romanu o zapuštenosti, ne znam kako je prevedeno to na hrvatskom, ja čitam naravno na italijanskom, ali kako uzimamo dakle sve te ti rani radovi, ugao, ono što fascinira i što je vjerojatno tajna njezinog uspjeha u cijelom svijetu, to su različiti ugodovi na koje ona postavlja ženskog pitanja.